Poštovani gledatelji, dobro vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Dvoje učenika sedmog razreda fizički se sukobilo s profesoricom povijesti u jednoj splitskoj osnovnoj školi. Kako zaustaviti nasilje u školama? Kakva je uopće budućnost hrvatskog obrazovnog sustava? Odgovore na ta pitanja tražimo večeras u Otvorenom, u kojem gostuju Lana Peto-Kujundžić. Dobro večer. Ljubica Matijević-Vrsaljko. Dobro večer. Željko Stipić. Dobro večer. Boris Jokić. Dobro večer. I u Dubrovniku Sanja Putica. Dobro večer. Uvodnu reportažu pripremila je Dominik Bratović-Vela. Još jednom jedna se škola, i to osnovna, našla u središtu pozornosti. Nažalost, ne zbog svojih rezultata na natjecanju ili nagrade profesorima za uspješan rad, nego zbog nasilnog incidenta koji se u njoj dogodio. Sukob između profesorice i učenice sedmog razreda počeo je, neslužbeno se doznaje, za vrijeme velikog odmora. U tu situaciju su uključeni dvoje učenika i jedan učitelj. Nisam tu bila... Pozvala sam policiju, policija odrađuje, utvrđuju što se točno dogodilo. Ni roditelji, ni profesorica nisu željeli pred kamere. Ona je u šoku, kažu u sindikatu, i najavljuju pružit će joj svu potrebnu pravnu pomoć. Ona je bila na svome radnom mjestu i po našim informacijama koje smo mi dobili, tvrdi se da ona nijednog trenutka nije povrijedila, znači fizički nije povrijedila dijete, dok sam ja, evo, smo vidjeli da je ona dosta natučena, da ima puno modrica po sebi. No nakon istrage, splitska je policija za posebno drsko i nepristojno ponašanje prijavila i učenicu i profesoricu. Utvrđeno je da su dvije osobe narušavale javni red i mir, zbog čega će protiv istih nadležnom prekršajnom sudu biti upućeni optužni prijedlozi. Sudionici ovog događaja zatražili su liječničku pomoć, utvrđene su i ozljede koje su okarakterizirane kao lakše tjelesne ozljede. U istragu su uključene sve mjerodavne službe, pa tako i Centar za socijalni rad. Na nama je da ustanovimo da li je ovo jedan izolirani slučaj i možda nema takvu težinu i složenost i neće se ponavljati, ili je nešto što već ukazuje na određene poteškoće unutar među odnosa svih članova obitelji i određene skrbi roditelja prema djetetu. U školi provode sve mjere predviđene u slučaju nasilja, a moraju zaštititi i maloljetne učenike. Su bila dva razreda svjedoci i da zamolim roditelje, jer ipak djeca su jako osjetljiva skupina, zamoliti roditelje da oni kažu je li oni žele da djece da izjavu s tim da će biti maksimalno zaštićen. Mi smo čak odradili, to sam zaboravila malo prije reći, jednu anketu u dva razreda, ali to su tajni podaci s kojima ja zbilja ne smijem izlaziti van. Brojne radionice, kampanje i akcije provode se u hrvatskim školama kako bi se spriječilo vršničko nasilje i promovirala tolerancija. No nasilja ima i u školama i u virtualnom prostoru, a nasilnici se svojih djela često ne stide. Ni prema vršnjacima, ni prema profesorima. Snimaju ih, objavljuju na internetu. Zakoni i pravilnici često se žale žrtve nasilja i među profesorima i među učenicima, ne nude brzu i pravednu zaštitu. Pa je lakše preseliti se u drugu školu nego dočekati učinkovito rješenje problema. A kad primjerice roditelji pribjegnu javnim prosvjedima kako bi svoju djecu zaštitili od nasilja, pokaže se da su dotad rješenja u sustavu čekali mjesecima ili godinama. Od prošle godine pak, prema Kaznenom zakonu, napad na učitelje, napad je na službenu osobu. Hoće li se nakon ovog slučaja nešto promijeniti? Ovo će nam možda biti prvi slučaj testa da vidimo kako država na to reagira, jer u našoj državi očito dokle ne izgubi se glava, neko ne izgubi glavu, bilo učenik ili učitelj, niko ništa ne reagira. Možda su se neke stvari mogle i prije spriječiti. Ili ćemo za koji dan čuti o novom incidentu koji će nas sve ponovno zaprepastiti i iznenaditi. Podsjećam da smo i danas na Facebook stranici HRT Otvoreno otvorili raspravu na temu kako spriječiti nasilje u školama. Vaše komentare možete slati i tijekom ove emisije na SMS 611660. Napišite onu standardnu prvu riječ, dakle Otvoreno, a onda kratki SMS komentar. Po mogućnosti pristojan, možda i potpisan. Vidjet ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Stipiću, vi imate svoju sindikalnu podružnicu u ovoj splitskoj školi. Dosta su kontradiktorne, čak i manjkave informacije koje stižu. Što se u stvari dogodilo?
Razumljivo je da nemamo u ovom trenutku sve potpune informacije, jer tu se ipak radi o djeci koju treba maksimalno zaštititi. Procedura koja je u takvim situacijama predviđena trebaju dakle također ispoštivati ovaj, i razumljivo je da oni koji nešto govore, čuli smo ovdje dakle nešto od ravnateljice, to se zapravo govori onoliko koliko se može u ovom trenutku reći. To je razumljivo. Naravno, više ćemo znati dakle kad se priča privede kraju. Ono što ipak možemo u ovom trenutku reći, to je dakle da nasilničkog ponašanja u našim školama iz godine u godinu ima sve više različitih oblika. Otkad se to evidentira, prije 10 godina se započelo to evidentirati, to je negdje oko 2000 zabilježenih dakle oblika takovog ponašanja godišnje. Kao ovakovih, dakle ovakovih slučajeva uvijek ima dakle neki 100-tinjak ili možda čak i 200-tinjak. Dobar dio tih slučajeva nikad se za njih ne sazna, jer na neki način ostanu u nekoj sferi zataškavanja. Sve to ukazuje da taj problem stvarno postoji i da nismo dovoljno efikasni dakle u rješavanju tog problema. Ono po čemu je ipak ova škola specifična, dakle u odnosu, a dopustite, pratim to već 20 godina intenzivnije, to je po tome što se tu zapravo radi o jednoj školi u kojoj se obično takve stvari ne događaju. To je škola u središtu grada, to je škola gdje su zapravo roditelji, ajmo tako reći, iz nekakvog srednjeg staleža i višeg. Tu se radi dakle o jednoj školi koja je maksimalno čak ekipirana stručnim suradnicima, što je jako rijetko u hrvatskim školama. To je dosta opasna teza koju ste sad iznijeli. Dakle, da škole koje su u centru grada, gdje su roditelji višeg staleža, nemaju incidenata i problema s djecom. Nije to... Znači, one koji su iz ruralnih krajeva imaju? Ako ćemo govoriti dakle o otvoreno. Svi mi znamo dakle, da postoji središte grada i postoji periferija. I svi mi znamo da nije isto živjeti u središtu grada i na periferiji. Ma koliko mi zatvarali oči pred tim, to vam znaju svi nastavnici u zagrebačkim školama ili u bilo kojem drugom gradu. Ali ja sam htio nešto drugo reći. Dakle, mislim da je ovdje nešto drugo važno. To ukazuje na to da se zapravo nasilje i ovakvo ponašanje, da se ono na neki način širi i tamo gdje ga možda prije nije bilo toliko. Što nam opet ukazuje na to da mi u društvu, nažalost, živimo u jednom vrlo konfliktom, dakle u jednom vrlo konfliktom društvu, gdje se na različite načine šalju poruke o tome da nasilje i nije baš nešto tako neprihvatljivo. Na primjer, ako mogu opet biti otvoren, dakle, mi vidimo dakle da možeš dogurati do ministarskog mjesta, a imaš u svojoj karijeri recimo nekakvo nasilničko ponašanje. Vidimo dakle da nam prvi potpredsjednik Vlade šalje poruku o tome da razlika između dobra i zla bi nije baš tako čvrsta, nego da to se može interpretirati. Znate, kad vi šaljete takve poruke u jednom društvu, to vam sve ide od zgora prema dolje i to se spušta. I onda, dakle, mislim da se ovaj incident u Splitu dogodio zbog Karamarkovića. Ne, nemojmo sad dakle, znate vi jako dobro na što ja aludiram. Dakle, da bi svi u ovom društvu, dakle, od vrha pa naniže, trebali biti jako, jako, dakle, pažljivi kada šalju poruke koje onda na kraju dolaze do tih, dakle, do te djece, koja to sve, dakle, upijaju i onda, naravno, dakle, i sami reagiraju tako kako reagiraju. Gospođo Petokujundžić, vi ste sutkinje za mladež. Dakle, vama ova djeca koja naprave ovakav incident, ako bude, dakle, nekih ozbiljnih prijava, završe kod vas. Kako se to rješava? Dakle, od prošle godine napad na profesora, napad na učitelja, napad na službenu osobu, to znači da su i sankcije žešće. Ajmo spustiti malo loptu i reći, radi se o djeci prvo koja su kazneno neodgovorna. Dakle, ispod 14 godina nijedno dijete ne odgovara za svoje ponašanje. Može odgovarati njegov roditelj ako je to propust roditelja da je omogućio da njegovo dijete se tako loše ponaša. No svakako to mora biti utvrđeno. Ako govorimo o djeci, dakle, djeca u školi, do 14 godina su kazneno neodgovorni. Ne mogu ići prekršajnom sucu, ne mogu ići kaznenom sucu. Dobre. Dakle, ne odgovaraju i ne dobivaju kaznene sankcije. Tako kao recimo onaj slučaj, to je 15-godišnjak bio koji je pretukao profesoricu mjenjačem kamiona. I onda je sudac izrekao mjeru pojačane brige i nadzora. Ne treba li dijete koje uzme, mislim, ja sam laik pa ne znam ni taj slučaj, ali evo sad čisto iz onog što vidim na papiru, dijete koje uzme mjenjač kamiona i pretuče profesoricu, pa možda bi trebalo završiti na nekom popravnom domu. Kada govorimo o kaznenim sankcijama osoba od 14. do 16. godine, govorimo o mlađim maloljetnicima. Mlađi maloljetnici su određena kategorija naše djece kada mu ne možemo izreći sankciju da ga uputimo u maloljetnički zatvor. Dakle, već je zakonodavac rekao da do 16. godine su oni takvi da možemo samo sa odgojnim mjerama djelovati na njih. Nemojmo razmišljati o tome da osobe, ne biste vjerovali,
Hoćete li dječaka od 4 godine kazniti i lupiti po guzici? Nećete, zato je to zabranjeno. Jednako tako nećete primijeniti nešto loše za ovo dijete do njegove 14. godine, što ne bi bilo u korist njegovu i najbolji interes kako bi se ostvarilo da završi školu, da postane dobar građanin, da ga usmjerite na pravi put. Ali s druge strane, ako me pitate da li na neki disciplinski način disciplinirati ga, na način da mu kažeš zbog lošeg ponašanja, da li razumiješ što je dobro ili loše ponašanje, pa zbog svog lošeg ponašanja recimo nećeš ići na izlet sa cijelim razredom. To je nešto što može djelovati na mladu osobu. Ne razmišljati na način da su to osobe koje su kao 40-godišnjaci koji će završiti u zatvoru. Nemojmo razmišljati i raditi hajku na tu djecu sa razmišljanjima nužno iza toga slijedi jedna kaznena sankcija. Ja sam jako protiv razmišljanja naših ljudi i građana koji silom hoće našu djecu otkinuti mu ruku, napraviti oko za oko, napraviti da, mu nešto da, loše. Mislim da radikalizirate stvari. Ja sam vidio neke komentare naših gledatelja koji prilike kažu Šiba je iz raja izašla. Nije. To je dakle apsolutno odbačeno kao teza. Nije nikada, čak vam ni u Bibliji to ne piše, ne biste vjerovali. Oni koji su promatrali i proučavali Bibliju kažu da nema ni jedne jedine rečenice koja govori o tome da je batina iz raja izašla. Raj ne poznaje batinu, dobro. Raj poznaje nešto drugo. Gospođo Matijević-Vrsaljko, vi ste bili prva pravobraniteljica za djecu. Dugi niz godina ste u ovom poslu, sad ste odvjetnica. Kako vi gledate na evo, ove konkretne slučajeve? Teško je dakle nama iz ove perspektive, nismo bili tamo, ne znamo što se dogodilo. Ima naravno situacija u kojima su djeca takva su odgovora, ima i svakakvih profesora. Međutim, ako postoji autoritet profesora u jednom razredu, kako se društvo ovdje treba postaviti? Puno pitanja. Ajmo redno. Neću sada replicirati sa mojim predgovornicima, mislim da to nema smisla. Iako moram se na gospodina Stipića, iako uopće ne mislim da je bio zlonamjeran. Nasilje se događa među finom gospodinom i finim obiteljima, u finim školama. O tome vam ja puno kao obiteljska odvjetnica mogu reći. Među jako finim gospodinima i gospođama, ali nećemo sad o tome. Nekim vašim kolegama, konkretan... odvjetnicima isto? I odvjetnicima. I ministrima. I ministrima. Ali ne smijem pričati. Neću mi nikad malo, reći. Dajte mi malo mesele, ali, mislim. Ono što bi željela reći da mi nikad nećemo znati pravu istinu što se tu točno dogodilo, jer ne znamo ko to sve nadzire, a ne znamo ni ko nadzira nadzornika. Ako je ovo slučaj takav, a to nećemo mi nikad znati, ni vi, ni ja, ni nitko, da je ta djevojčica i taj dječak, da su oni bili uzorni dobrog vladanja, dobrog učenja, mirni, neincidentni, da ničim nisu alarmirali da bi se to moglo dogoditi i onda jednog dana su poludili i počeli udarati po profesorici, onda je to zla sreća koju niko nije mogao predvidjeti. Međutim, ja nisam sklona to misliti da je tome tako. Ja sam uvjerena da od prvog razreda osnovne škole, od ranih polaska, da postoje znakovi koji su kod te djece indicirali da nešto možda neće biti u redu. Ono što je problem, to je sasvim sigurno. Kada dijete radi nevolju, ono uglavnom zove u pomoć. I sigurna sam u to. Samo, ja ne mogu sad biti nadzornik da ja to tamo istražim, ali sam sigurna kada bismo zaorali šta je bilo unatrag 2-3 godine, ima u medijima, neko je rekao da se radi o problematičnom djetetu bez želje da ja to dijete klasificiram i kvalificiram. Dakle, moram se, svake pomoguće stigmatizacije, sve se može čitati. E sad se postavlja pitanje, da li je škola kod te djevojčice, to dječaka, što su se drznuli udariti svog profesora, a odnos profesor-učenik, to je svakako jedan u našim životima, ako si normalan, jedan od najsvetijih odnosa koji sa najviše ljubavi pamtiš te odnose, pored roditeljskih, da se drzno udariti profesora, šta je škola poduzela ako je ta djevojčica indicirala nekim svojim ponašanjem koje nije bilo do te mjere incidentno? Da li su zvali centar, da li su tražili da se istraži u kojim uvjetima dijete živi? Ne, vrlo često, ne znam da li to ovdje, ali vrlo često učitelji i osnovna škola obavezna vam bude to prošlo, samo da ode u tvoj razred, u drugi razred. Osmi razred otišao je, nema ga više. I on, ali on počne neći drugi problem. Ovo se sad desilo u 7. Ja vas uvjeravam, desit će se u 5. Zašto ne? U Americi se dešava, pobiju tamo. Jer, i sad se dešava, zašto se to nasilje dešava? I obiteljski razlozi. I to je sad nešto za naše političare koji su evo novi. I tu je gospođa iz saborskog odbora zastupnica, evo tema i za rad domaća zadaća. Šta je sa našim obiteljima? Roditelji su nezaposleni, prezaposleni. Ko treba odgajati našu djecu? Učitelji? Kako da učitelji odgajaju ako roditelja uopće nema? Moja mama je, na primjer, dolazila s posla kući u 3. Kada danas mame dolaze?
vi, da li morate tezgariti, raditi honorarno, da priskrbite, da vratite neki skupi stambeni kredit? Ko je sa djecom? Da li će dnevni boravak odgajati djecu? Dnevnog boravka čini mi se nakon trećeg razreda osnovne škole i nema. Djeca su na ulici. Centri za socijalnu skrb, stalno povike na njih. Ja tu nisam odjetnik centara, često puta sam na njih ljuta. Ali to su službe koje su imale, bavili su se siromaštvom i bolesnima do ranih 90-ih. Sada se bave i nasiljem, i vršnjačkim nasiljem, i obiteljskim postupcima, i obveznim savjetovanjima. Imaju 176 oblasti, nemaju telefona, sjede po troje u sobi, preopterećeni su poslovima. Hoće li novi proračun koji sad trebamo dobiti, hoće li dati programe za djecu, da li će zaposliti psihologe po školama? Drago mi je da ste otvorili ovo pitanje da. Centara za socijalnu skrb. Imam kolegicu koja radi na takvom centru, koja ulazi u kuću koja ima obiteljskog nasilja prije nego što policija se uopće uđe. Usudi ući unutra. A nema nikakve zaštite. Rade to za male plaće i predano, a vrlo su često na meti kritika. Tako idemo je. Do Dubrovnika, tamo nas čeka gospođa Sanja Putica, članica Saborskog odbora za obrazovanje, znanost i kulturu iz HDZ-a. Vi ste bili ravnateljica Dubrovačke gimnazije. Jeste imali ovakvih iskustava, ovakvih slučajeva u povijesti? Evo, čuli smo između ostalog i ovdje neka razmišljanja da se nekako pokuša to zataškati, da ne eskalira slučaj, da djeca odu ili u novi, drugi razred ili u drugu školu, jednostavno da prođu kroz njihov sustav bez neke veće štete. Evo, u svom ravnateljskom mandatu, petogodišnjem mandatu, susrela sam se s nekoliko, mogu kazati, blažih slučajeva oblika vršnjačkog nasilja. Nažalost, moram se u većini ovih pitanja koje je zapravo postavila gospođa Vrsaljko složiti s njom i kazati da su danas hrvatske škole, nažalost, vrlo slabo ekipirane stručnim službama i stručnim suradnicima. Konkretno škola koju sam vodila je imala blizu 700 učenika i samo jednu pedagoginju. Posao koji je trebalo odrađivati i suradnju s roditeljima, učenicima, uglavnom sam uzimala na sebe u suradnji s njom, u suradnji s razrednicima, i to da kako odnosi ljudima koji rade u odgojno-obrazovnom sustavu i njihovo slobodno vrijeme, to su zaista ljudi koji odgovorno shvaćaju svoj posao i takve probleme nikada u školi koju sam vodila nismo stavljali pod tepih. Nadam se iskreno da će nova hrvatska vlada, naš novi ministar i kao i saborski odbor i saborski zastupnici imati sluha za probleme u hrvatskom školstvu i da će se dogoditi zapravo jedna promjena i kroz kurikularnu reformu koja je najavljena, ali i kroz sve druge promjene koje se neminovno moraju dogoditi u hrvatskom obrazovnom sustavu. Dobro, ja sam ministra zvao u ovu emisiju večeras. Navodno ima jako velike i ozbiljne sastanke. Ne znam, jel oni traju 10:15. Može dođu u sljedećoj emisiji, možda ćemo ga tamo vidjeti. Ali drago mi je da ste vi došli. Između ostalog je vama se svojedobno špekuliralo kao mogućoj ministrici. Sad ste vi u poziciji vlasti. Vi ste u HDZ-u, dakle u stranci koja je dominantna u toj vlasti. Što vi možete inicirati u saborskom odboru da se stvari promijene? Pa evo, ja sam vam upravo rekla. Mi nikako nećemo bježati od odgovornosti. Tu smo naravno preuzeli smo odgovornost za upravljanje našom državom i svim ostalim stvarima koji se u njoj događaju, pa tako i za sustav obrazovanja. Evo, ja ću naravno iz svoga iskustva, iz svog profesorskog i ravnateljskog iskustva imati nekoliko inicijativa i na saborskom odboru i sigurna sam i prema ministarstvu koji baš dolaze iz prakse i koji će zasigurno poboljšati naš obrazovni sustav. Dobro. Gospodine Jokiću, vi ste voditelj te kurikularne reforme. Nastavlja li se ona? Pa ja mislim da se nastavlja, čuli ste. Mm-hmm. Bilo bi šteta da se ne nastavi. Ali ako mogu se samo nadovezati sa nekoliko stvari. Dobro. Prvo, iz čisto znanstvenog diskursa. Hrvatska škola je zapravo sigurna škola. Ona je u međunarodnim okvirima sigurna. Osjećaj sigurnosti hrvatskih učenika na međunarodnim ispitivanjima je takav da oni osjećaju veću sigurnost u školi od njihovih vršnjaka u europskim zemljama. Radi se o značajnom elementu. Govori o tome da se u školi dobro radi i da društvo ipak ima određeni potencijal da zadrži sigurnost i sigurno okruženje kako za učenike, tako i za nastavnike u jednakoj toj mjeri, a posredično zapravo i za same roditelje. Druga stvar je ova teza koja je tu bila rečena, također znanstveno se prati incidencija i nasilja među mladima i izricanja pedagoških mjera. Zanimljivi su sljedeći elementi, da zapravo nasilje među dječacima opada, a da nasilje među djevojčicama raste. Također zanimljivo je da je neverbalno nasilje, različiti oblici neverbalnog nasilja koji mogu imati puno teže posljedice od tjelesnih posljedica među učenicima, zapravo dominantno za žensku populaciju i da je ono u porastu.
Također, vrlo važno je reći još jedna stvar je da se, što je rekao Željko, ali možda malo nespretno izraženo, da se incidencija, pojavnost nasilja u socioekonomskom okruženju škole razlikuje. Međutim, to ne znači da su posljedice nasilja koje postoji u školama koje imaju obrazovanije roditelje, gdje su djeca od obrazovanih roditelja, da su one i po čemu manje. Što više, često su zapravo i veće. Često su zasnovane na statusnim simbolima, na šikaniranju, na izoliranju, sa posljedicama koje mentalno mogu imati puno, puno veću kasniju reperkusiju nego što može imati na nekim... Statusni simboli. To je zanimljiva teza. Vi ste, čitao sam jedan veliki intervju s vama prije možda godinu dana, kad ste založili da se uvedu uniforme u škole, da učenici imaju što kute ili uniforme. Mislite da bi to bilo dobro? Po meni, ja se zalažem za to da djeca budu uniformirana i da im pripadaju određenoj školi. Nije samo pitanje da li će te uniformi onemogućiti da budu sa majicama određenih znakova ili sa tenisicama koje će biti drugačijih proizvođača. Mislim da će im to činiti da se ne razlikuju na prvu, bez obzira što oni, ako se međusobno poznaju, znači otkuda dolaze. Mislim da je to pripadanje jednoj školi, da je to dobar osjet, ja pripadam toj i toj školi, ja se radujem toj i toj školi. To je jedan način, po meni, shvaćanja i razumijevanja gdje sam i što sam. I mislim da djetetu treba dati taj osjećaj sigurnosti. I ja se definitivno slažem, čak gledajući kriminalitet mladih ljudi, kod nas je u opadanju. Mi stalno govorimo o povicima da nam su sve teža i teža kaznena djela. To nije točno. Kod nas se dešava da praktički Hrvatska je u posljednjih godina u kriminalitetu mladih osoba, dakle od 14 do 18 godina u padu. Što mislite? Ako mogu samo, otvorili se sada još jednu temu. To je tema zapravo uniformi, odnosno kuta. To je taj britanski model. Dakle, djeca osjećaju onda pripadnost jednoj školi, imaju te neke ambleme. Roditelji kažu da je to s jedne strane moraju izdvojiti neki novac za te uniforme, kute, odnosno dakle, tu odoru. S druge strane, uvijek imaju isto, pa onda dugoročno ne moraju izdvajati. Da, jedno, znači tu ima više elemenata. Zbilja je istina da se etos škole, znači pripadnost školi, time gradi. Nema statusnih razlika da neko ima brandirano. Ali morate znati da to nije samo britanski sustav, da imate škole u dalekoj Aziji koje su zapravo dugo godina uniformirane i da se tamo statusna razlika onda počinje raditi s drugim elementima. Znate, jedno je kad imate statusni simbol tenisica ovakva onakva ili boja majice ovakva ili firma ovakva i onakva, drugo je kad vam statusni simbol postane dragulj ili Rolex ili nešto tako. Znate, u situaciji kada su svi uniformirani, postoji potreba također. U Hong Kongu ili Singapuru možda hoće, baš da će kod nas Rolex nositi. Pa čujte, nekako će se početi razlikovati, o toj ideji se može razgovarati, ali samo ako se mogu vratiti na jedan element. Ono što je također opisuje hrvatski sustav u ovom dijelu je zapravo nekoordiniranost različitih službi o kojima ste vi govorili. A četvrti element koji je tu vrlo važan je zapravo da postoje aktivnosti u školama koje adresiraju ove probleme, međutim one nisu sustavne. One nisu dane sustavno i cjelovito. Koje aktivnosti, ako imate, sad smo čuli, jednu pedagoginju na 700 učenika i ako razrednik mora toliko papirologije rješavati da ne stigne jednostavno razgovarati o elementarnim stvarima s djecom? Gledajte, tu je upravo ovo što sam rekao, znači škola i zajednica trebaju funkcionirati. Znate, vi u zajednici, iznad škole, imate i institucije, imate i ako hoćete i timove koji tu mogu pridonijeti tome. Važno je da se škola otvori zajednici. Na taj način zapravo i u cjelovitoj kurikularnoj reformi je po prvi puta su iskazana jasna očekivanja vezana uz osobni i socijalni razvoj koja uključuju upravo taj element, a to je strategija rješavanja sukoba i to nenasilnog rješavanja sukoba. Od prvog razreda osnovne škole sa vrlo jasno iskazanim znanjima, vještinama i stavovima što se očekuje od učenika nakon prva dva razreda, potom nakon petog razreda, nakon osmog razreda te potom u ciklusima nakon srednje škole. To su izradili pedagozi i psiholozi iz škola i sa sveučilišta iz nastavne zajednice. Po prvi puta Hrvatska ima jasna očekivanja, jasne preporuke kako to ostvariti. One nužno ne idu kroz administraciju, što više administracija je često i problem za rješavanje tih problema, nego upravo kroz otvaranje prema zajednici i povezivanje zajednice i same škole. Htjeli ste reagirati, gospodine Stipiću? Što je kažete na tu administraciju koja guši profesora, učitelja? Ma, ako mi dopustite, ja bi... Nakon ovog što sam mislio, dakle, dvije stvari ovdje reći, dakle, nije se očito dobro shvatilo. Vrlo jasno, dakle, ovaj slučaj je atipičan. Kad se govori o ovom problemu, uvijek se otprilike nastupa ovako. Ajmo mi zaposliti tih pedagoga, psihologa, socijalnih radnika, svih tih. Kad mi to po pedagoškom standardu posložimo, onda ćemo mi riješiti problem. Ovaj slučaj pokazuje ovo idealna škola. Još jedan put govorimo, ovo je idealna škola jer na manje od 300 učenika mi imamo 3 stručna suradnika. To je daleko iznad hrvatskog prosjeka.
ali ne želimo očito taj dio, jer ovo puno lakše funkcioniramo u tom nekom stereotipu, a problem je puno, puno dublji. I ovo drugo što se ovdje čulo, dakle to da, da su škole zapravo, da ne stoji ta teza, dakle da te neke skupine koje su dakle deprivirane, koje žive na tom području, dakle koja ta djeca nastanjuju, da to utječe na neki način na stanje sigurnosti u školama. Ja bih vas dakle malo da odete malo, ne znam, u Međimurje, mi tamo recimo imamo dosta veliki problema upravo sa takvim skupinama i pratimo to jako, jako dugo i znamo da nije isto raditi u toj školi, u jednoj školi u Zagrebu. Sam radim 30 godina i samo, dopustite samo još nešto, sam radim i znam dakle da mi nije isto ulaziti u gimnazijski razred jer radim u školi koja ima jedno i drugo i uču strukovne. To nije isto. Znači to netko tko nije iz tog, on to ne zna. On to ne zna i ne može znati. To nije isto. Znači, čisto kao nastavničko. A sad ovo dakle, vaše pitanje koje ide šire, dakle, od toga, ja bih volio da ovaj razgovor zapravo krene tim nekim smjerom. Dakle, jer mislim da ne bi bilo dobro emisiju potrošiti samo na ovaj slučaj, nego da se... To nam je povod za raspravu. Sve je otvoreno. Ja bih volio dakle, da mi možda nešto više u nastavku emisije kažemo dakle, o kurikularnoj reformi, o tome kako će se možda i te neke promjene odraziti na ovo o čeme mi ovdje danas večeras govorimo. Mislim da bi to, da mi onda emisija zapravo... Jesu li nastavnici žrtve u ovoj cijeloj priči? Ili bi ozbiljnim licenciranjem se između žita mogao izdvojiti kukolj koji možda isto stvara probleme. Nisu svi za pedagogiju u životu. Slažemo se, dakle, ali mi... To licenciranje li funkcionira? Kako se određuje da neko može biti nastavnik? Ne kako da li funkcionira, za sad ne funkcionira, jer za sad to nemamo. Da li ćemo imati, to ćemo vidjeti. To se traži u novoj kurikularnoj reformi. Nije. Dobro, dakle budimo tu malo oprezniji. Dakle, mi za sad to nemamo, to su promjene koje se u nekakvoj perspektivi predviđaju. Činjenica je da mi kao nastavnici smo dakle tijekom svog školovanja da smo mi zapravo vrlo slabo osposobljeni za rješavanje ovih problema. I o tome se govori desetljećima i ništa se ne čini na učiteljskim fakultetima po tim pitanjima. Dakle, to je tako. Kao što je recimo i drugi problem, rad sa djecom koja dakle, imaju poteškoće, gdje nas također nitko ne osposobljava za rad s takvom djecom. A svi znamo da imamo takve djece i da imamo sve više i više. Idemo do Dubrovnika još jedan put. Gospođo Putica, da ne zaboravimo situaciju ovdje. Dakle, nejasno je što se konkretno dogodilo u Splitu, međutim vidimo da profesorica ima ozljede. Dakle, dogodio se fizički nasrtaj između ostalog djeteta na profesora. Kako zaštititi učitelje, kako zaštititi profesore i što biste vi osobno tu napravili? Vi ste predavali isto. Jesam. Ja moram kazati da autoritet profesora u razredu se na koji način ne gradi, rekla bih, bilo kakvom silom ili nekakvim baš izraženim autoritativnim ponašanjem. Gradi se isključivo svojom utemelježnošću, profesionalnom utemeljenošću onome što radite. S druge strane, vratila bih se na komentar gospodina Stipića. Treba u svakom slučaju kazati da se današnje hrvatske škole uglavnom temelje na entuzijazmu njihovog vodstva i nastavnika. To moram kazati i gospodinu Jokiću, obzirom da znam smjernice nove kurikularne reforme. U svakom slučaju treba raditi na prevenciji naših učenika, no društvo ne može razumijevati da je jedina odgovornost na školama i na obrazovnim institucijama, odgovornost i na našim obiteljima. Uglavnom, neko ponašanje nasilničko vuče svoje korijenje u obiteljima i kao što je rekla gospođa Vrsaljko, ta djeca zovu u pomoć. U svakom slučaju, u našim školama mora postojati nulta tolerancija na nasilje, a prevencijski program i za okupljenost naših učenika možda kvalitetnijim obrazovnim programima, otvaranjem naših škola prema drugim institucijama, prema lokalnoj zajednici, prema državi, prema ostalim nekim programima koje bi ih vodili u nekakvu bolju budućnost i perspektivu, njihovo stručno usavršavanje, u svakom slučaju znam da bi donijelo i vjerujem da bi donijelo manje nasilja u hrvatskim školama. I neki kažu da su djeca preopterećena gradivom, da jednostavno dolaze do tog praga pucanja, osobito u onoj završnoj fazi godine kad treba zaključiti ocjene. Pa onda čujemo i komentare da je ona odluka da se ukinu ocjene na polugodištu u stvari kontraproduktivna i loša. Slažete li se vi s tim? Hoće li nova vlada, hoće li novi ministar, hoćete li vi možda u odboru to inicirati da se na polugodištu vrati zaključivanje ocjena?
Svakako sam pobornik povratka zaključivanja ocjena na polugodištu, jer mislim da ocjene nisu samo mjerilo nekog znanja, količine znanja učenika, nego one donose ipak i neku učeničku odgovornost i u tom smislu olakšavaju nastavniku njegov posao u razredu. S druge strane, morate znati da bilo koja kurikularna reforma i bilo što se donose u zakonodavnom okviru Republike Hrvatske ili u Saboru ili kroz nove vladine akte, neće u pojedinim školama odmah donijeti poboljšanje. Mi ćemo morati raditi na edukaciji nastavnika, na edukaciji učenika, ali i njihovih roditelja i pojačati i poboljšati suradnju između roditelja, učenika i naravno nastavnog osoblja. Hvala vam lijepa. Evo, vjerujem da smo onda vidjeli tu najavu povratka zaključivanja ocjene na polugodištu. Gospođo Matijević-Vrsaljko, da se vratimo na osnovnu temu ove emisije. To je nasilje među vršnjacima. Nečeg se nismo dotakli. To je ovo nasilje putem društvenih mreža koje u stvari eskalira u zadnje vrijeme dramatično i izaziva teške potrese na tim mladim bićima. Kako reagirati kad neki školarac sustavno zlostavlja vaše dijete, vi upozorite nadležne u školi i ne dogodi se ništa jer eto, to dijete je problematično. Najčešće se ništa ne dogodi. Uopće društvo uvijek reagira i na nasilje u obitelji i na vršnjačko nasilje. Sad smo nešto malo više uzrani jer nisu toliko česti slučajevi, ali postaće sve češći. Ili nasilje postalo naša stvarnost, nasilje je okej. Okay. Nasilnici su baje. Mi se svi divimo nasilnicima. A oni koji nisu nasilni, koji poštuju propise, oni su papci. To vam tako djeca kažu. Papak. Kad se stvara takva atmosfera, redovito nadležni, oni koji bi trebali doći u pomoć, oni na nasilje reagiraju na tri temeljna načina. Negiranjem, to se nije dogodilo. Minimiziranjem, daj, nije to ništa, daj se malo čeliči. Relativiziranje, pa šta, to nam se svima događalo, pa smo živi i zdravi, šta meni fali. To je način na koji svijet odraslih i uopće naša okolina najčešće reagira na nasilje. A kako bismo trebali reagirati? Sigurno ne tako. Postoji prvo cijeli niz normativni okvir koji nas obvezuju. Postoji recimo protokol o postupanju u slučaju nasilja obitelji. Točno šta radi centar, šta radi policija, šta rade zdravstvene ustanove. Koliko ima prijava za nasilje obitelji od strane liječnika? Ništa. Ja ne znam za nijednu. Možda ima. Neću uvrijediti da me ne tuži neki doktor. Ali ako ima, ja ću mu se duboko ispričati. Ja nisam nikad vidjela, a jučer mi je bilo 31 godinu radnog staža u nasilju. Nikad nisam vidjela liječničku prijavu za nasilje. Centri za socijalnu skrb, ja sam im tu i žalim i ne razumijem njihovo poteškoće koje imaju i da nemaju podršku svog sustava. Nisam vidjela niti da oni baš prijavljuju puno za nasilje, kako za koje doznaju. Škole, šta škole podizuju? Mene zanima evo ovaj slučaj, da se vratimo na ovaj slučaj. Mene zanima, ja ću sad odvjetničku perspektivu, šta će biti? Gospođa Vuknjan iz centra rekla da oni sad istražuju da se vidi u kakvim prilikama živi dijete. Kad oni to istraže, oni eventualno mogu odrediti nekakvu mjeru nadzora, ništa drugo, jer sankcije ozbiljnih nema. Mjera nadzora je to neki korektiv roditeljskog ponašanja. Ja tvrdim da ako je neko već loše odgojio svoje dijete ili propustio odgojio, da je to napravio, a dijete već ima blizu 14. godine. Bojim se da je tužna priča završena. Sad će me možda sutkinja peto gledati. Ne želim odustati od djeteta od 14 godina, ali ja vjerujem do 14 godina da se već jako puno stvari ušanče. Ajmo to tako reći. Škola, šta će škola napraviti? Oni će samo gledati da nema frke dalje i da se to sad dalje ne proširi kao kuga. Djeci se neće... Sigurno je panika, evo televizijska emisija o tome. Televizijska emisija, šta je sam ja loš ravnatelj, šta će sad meni reći ministarstvo, će sad meni daći nekakva prosvjetna inspekcija, šta sam ja tu kriva, mene tu uopće nije ni bilo, ko da sam ja kriva, ne mogu ja sve. Profesori će biti užasnuti, bojat će se šta sad, djeca će tamo pričati, roditelji će imati svoje ideje kako to riješiti, a roditelji od ove djece, ako djeca imaju povrede, sasvim sigurno će tužiti i školu i državu, jer bi to jedna lijepa naknada štete. E sada, tako će priča tu završiti. Mi možemo napraviti emisiju za 2 mjeseca da evaluiramo šta je napravljeno. Napravite, molim vas, pa ćete vidjeti da će to biti parcijalno, neefikasno, neučinkovito. A gdje je sad, evo, Suhinja Peto je rekla da ne bi ispalo da sam uhrla ideju prije emisije, gdje je sada služba prve pomoći strane jednog, drugog, trećeg ministarstva ili multidisciplinarno? Neko iz zdravstvene ustanove, neko iz socijale, neko iz prosvjete. Idemo tim za prvu pomoć dole da vidimo
Koliko pile ima nogu? Šta se tu stvarno dogodilo? Pa da naučimo i da se to ne ponavlja. I da vidimo ko je kriv, ko je odgovoran, ko je doprinio, ko je propustio, ko je bio aktivan ili nije bio aktivan. To se neće dogoditi. Tako je bilo i svim, i sa onim malim Gluhakovićem kad sam još bila pravobraniteljica, kad su ga čikovima ispržili u onom domu odgojenom u Malom Lošinju. Domovi danas jednaki, Lana, jel jesu? Su bolji. Više ne postoji dom koji je za delikventnu djecu u Malom Lošinju. To je jedina varijanta koja se prebacila na neke druge ustanove. I deinstitucionalizacija je išla u nekakvim krugovima, ali meni se čini da nismo još puno toga napravili. Nismo to, i sad pazite, sad kako će se ovo sad konkretno riješiti? Da li će djeca iz ove osnovne škole, meni je žao i učitelja, i djece, i njihovih roditelja, i svih mi je žao, i mene mi je žao. I svih nastavno je žao, jel me razumijete? Ali šta će ta djeca, koja će biti poruka? A ta ekipa koja bi dolje trebala ići, ekipa za očevid, Dr. House, bi dole trebao ići da ih pomiri, da napravi analizu, da ih ukori, da ih pomiri, da ih nauči, oni moraju dalje živjeti tamo. Mm-hmm. Ili će se gledati dalje profesori, učenici preko Nišana, zamislite, u osnovnoj školi, koja je fina i gospodska. I to dobru medijaciju koju bi napravili. Upravo između roditelja, učitelja, a djecu zasebno. I onda ih varirati 3-4 krugova koji ide zajedno. Imamo savršenih naših nevladinih organizacija kojima će sada ukinuti novce. Stvari rade. Evo. Upravo od imamo udrugu Igra, imamo udrugu Pragma, imamo udrugu Korak po korak. Djeca prva. Dakle, čekajte, ali zašto ne bi država institucionalno imala neki taj tim za brzinu Švedske koja da ovako stvari? Nema problema. Ako država ima, ja skidam kapu, ali ja znam da to ne. Dobro rade NGO-i. Ja ću vam reći zašto NGO-i. Zato su NGO-i nastali tamo gdje država je bila neučinkovita. Zato oni su se jako ispraksirali. U lošim uvjetima dobro su se naučili raditi. Ako može država, skidam kapu, još bolje. Dobro, evo nek bude ideja da država nešto poduzme po tom. Idemo čut što... Idemo, dakle imamo reakciju iz Dubrovnika. Čini mi se gospođa Putica želi nešto reći na ovo. Slušam vas. Tako je, ja se nikako ne mogu složiti s tezom da će ravnateljica ove škole i bilo koje druge škole u kojoj se dogodi vršnjačko nasilje svoje te probleme spremati pod tepih i na njih ne reagirati, moleći Boga da se oni više ne ponove i da se ne šire kroz školu. Zaista vjerujem da su ljudi koji rade u obrazovnom sustavu i profesionalci i entuzijasti koji u prvom redu su na strani učenika i njihovih roditelja. Mi svi želimo da naše škole budu mjesta na kojima se naši učenici dobro osjećaju i na taj način mogu iz svog osobnog iskustva kazati da sam pratila itekako daljnji razvoj situacije kad se dogodio jedan takav sitni incident u mojoj školi i razgovarala s tim učenicima, razgovarala s tom djecom i kroz sljedeće mjesece i dugo jedno razdoblje pratila njihovo daljnje ponašanje. Mogu kazati da su ta dvojica mladića u mojoj školi kasnije postali vrlo dobri prijatelji i da se ta situacija riješila na dobrobit svih. Dakle, mislim da ključ ne leži u sustavu koliko leži u pojedincu. Kad se odlučite raditi posao u obrazovnom sustavu, kad odlučite biti pedagoški djelatnik, onda znate da sebe dajete i učenicima i roditeljima i da jednostavno živite s njihovim problemima. Treba živjeti i u glavama te djece, treba živjeti i u glavama roditelja i slažem se itekako da treba vratiti dignitet nastavničkom zvanju. Dobro. Gospodine Jokiću, dajte da se malo vratimo na ovu priču oko preopterećenosti djece koja su dovedene na prag pucanja. Evo mi smo preopterećeni, stalno neki stres, stalno neka užurbanost. Nemaju toliko gradiva, ne stignu to sve naučiti, stišću ih rokovi. Evo čuli smo, dakle, ukinuli se im to ocjenjivanje na polugodištu, pa onda sve na kraju moraju nadoknađivati. Što vi mislite, trebali vratiti ocjene na polugodištu? Vi osobno? Ja mislim da osobno da, u smislu da je to dobro. Svi misle dobro. Da treba vratiti, ali niko ne vraća. Nije stvar u tome. Znači, kada se govori o preopterećenosti gradivom, hrvatski učenici nisu preopterećeni, nego su preopterećeni glupošću. Znate, mi od njih očekujemo to jedno... To nam je nacionalni sport, a? Mi od njih očekujemo jedno te isto, a to je da je, znate, kao ljevkom nalijete činjenice u njihovu glavu i onda očekujete da oni reproduciraju to. Pa probajte vi. Pa ne biste izdržali, vi ne biste izdržali, znate, jednu godinu učenja toga. Znači, nije stvar preopterećenosti, nego je opterećenost stvar. Znači, opteretimo ih dobrim stvarima, opteretimo ih procesima nekakvim višim kognitivnim funkcijama, time da su kreativni, da su inovativni, da rješavaju probleme, da donose odluke, da razvijaju, da znaju misliti, da znaju učiti.
razvijaju ih u tome da komuniciraju, da surađuju kada rade zajedno, da koriste različite jezike i programske i simboličke i semantičke, ako hoćete da su i dobri građani, da su odgovorni prema drugima. To je ono što treba hrvatskoj školi. Treba li informatika u nižim razredima osnovne škole? Ovo sad pokrenuta jedna inicijativa. Učenici će imati po prvi puta u kurikularnoj reformi od prvog razreda i razvijena informatika koja uključuje računalno razmišljanje i programiranje od prvog razreda osnovne škole. Možda bi trebalo nešto i u prevenciji ovisnosti. Ali gledajte, samo hoću jednu stvar. Ova rasprava ovdje je zapravo rasprava o tome da sustav relativno škole relativno dobro funkcionira u odnosu na to kako drugi sustavi u ovoj zemlji funkcioniraju. Pa PISA testovi nam ne pokazuju Druga je stvar, barem u ovom dijelu, znači u dijelu prevencije nasilja. Mi smo kao društvo puno nasilniji nego što je naša škola. Druga je stvar sljedeća, da kao društvo do sada nismo adekvatno adresirali ljudski potencijal i obrazovanje. Kada govorite o informatici, da li ste svjesni da hrvatski učenici, gimnazijalci, uče informatiku prema programu iz 1993. godine? Pa dajte mi recite kakvo je to društvo, u kakvom ono to svjetonazoru živi, ukoliko u 2016. nije promijenilo do sada program ili kurikulum informatike. To je društvo koje živi prošlost i živi u prošlosti. A toj djeci i ovoj koje su se dogodile, njihovim nastavnicima i svima, treba neka druga perspektiva. I drago mi je da kolegica Putica zapravo tako govori. Ta perspektiva je perspektiva nacionalnog konsenzusa i nacionalnog konsenzusa promjene obrazovanja. Idemo vidjeti kako naši gledatelji govore. Puno je bilo komentara, samo neke ćemo moći pustiti. Mirjana Tardelli, poštovanjem prema profesorima. Dakle, moram prvo pročitati pitanje koje smo postavili. A ono dakle glasi kako spriječiti nasilje u školama. Poštovanjem prema profesorima, danas veći autoritet ima učenik čiji bijesni roditelj dođe u školu i viče na nastavnika nego sam nastavnik u učionici. Ne znam kad je došlo do toga da su roditelji postali uvereni da su prenijeli samo dobre gene na svoju djecu, da se nasilje opravdava hiperaktivnošću ili viškom energije i da se loše ocjene povezuju s lošim predavanjem. Dubravko Jošić kaže mijenjati kulturu nasilja u kulturu mira i razumijevanja kroz odgoj u kući i školi. Zoran Bobić, nasilje u školama možemo riješiti samo na jedan način. Prvo moramo spriječiti nasilje u obitelji. To je večeras često spominjano. Stjepan Brzak, nasilje u školama i društvu općenito je samo posljedica pogrešnog sustava vrijednosti. Najlošije prolaze najslabiji članovi zajednice, to su djeca. Osim toga, nitko ne odgovara za promašaj odgoja i obrazovanja, a sav teret problema je prebačen na školu, koja je namjerno gurnuta na margine društva. Prema tome, nasilje među mladima je kompleksan problem koji traži sustavno rješenje. Ana Horvat, pojačati ovlasti profesora, tražiti veću odgovornost roditelja, na primjer konstantni dolazak jednom tjedno kod školskog psihologa, roditelji dijete, najmanje 6 mjeseci da vidiš kako bi naučili odgajati dijete. Danas je roditeljima lakše izvući iz novčanika nego ići na razgovore. Ante u SMS komentaru kaže dajte veće ovlasti učiteljima i nastavnicima, bez toga nema uspješnog školstva. Vesna, dok neodgojeni učenici imaju prava, a obveze i odgovornosti izostaju, bit će i gore. Ante, vozeći unuke u školu, više puta sam vidio problematične učenike. Kad sam upoznao njihove roditelje, sve mi je bilo jasno. Kakvi roditelji, takva djeca. Sve počinje od kuće. Imamo vremena za još jedan SMS komentar. Profesori se boje roditelja agresivne djece. Tu ima istine, jel, gospodine Stipiću? Pa većina ovih komentara, ako smo i pažljivo, ako sam ja dovoljno to pažljivo podijel, zapravo se odnosi na roditelje. I to je, svi mi znamo koji radimo u školama, koliki su problem ti roditelji. Naravno da stoji sve ovo što smo čuli od kolegice Versaljko, dakle da su ti roditelji sve manje s tom djecom, da nemaju fizički, dakle, uopće ni mogućnosti biti s tom djecom. No ono što je činjenica, to je dakle da se na neki način da se nastavnike često iz perspektive roditelja gleda kao neke ljude koji nisu uspjeli, koji su zapravo bez perspektivni, koji su na neki način, dakle, zato tu što ne mogu biti nigdje drugdje. I kad vi kod svoje kuće, dakle, u svoje obitelji, kad vi tako govorite, dakle, o učiteljima, nastavnicima, koji ta djeca, ona normalno, dakle, kad dođu u tu školu, oni naprosto vide, dakle, pred sobom ne nekog prema kome će imati poštovanje, nego nekog prema kome će se moći ponašati neprilično. I to je, nažalost, tako. Ali ću biti vrlo jasan. Dakle, nasilja, i tu se nadovezati na kolegu Jokića. Nasilja, ja sam rekao da ga ima iz godine u godinu sve više u školskom sustavu. Međutim, kad bi se nasilje mjerilo na razini cijelog društva, i to u svim, dakle, aspektima, dakle, koji su sve raznovrsniji i raznovrsniji, sigurno, dakle, škole nisu one koje odskaču. Bude li u društvu manje nasilja, sigurno će ga biti i u školama manje. Što ne znači da mi ne trebamo sve raditi unutar, dakle, samog sustava, dakle, da to preveniramo, da na neki način, da, dakle, ako se to, kad se to dogodi, da to onda kvalitetno sankcioniramo, dakle, o čemu bi se sveme, dakle, moglo opet posebno govoriti. Dobro, kad se uspoređujemo duše s nekim drugim društvima poput američkoga, gdje su naoružani čuvari na ulazu u školama,
Oni bi dali sve da imaju ovakav obrazovni sustav i ovakvu situaciju u školama. Ha? Iskreno rečeno, vrlo često idem na konferencije kada govorimo o pravima djece, onda se čude i pitaju nas često iz Europe kada dolazimo kako uspijevamo da imamo škole koje nemaju čuvare, koje nemaju metalne detektore, da li nam djeca donose pištolje, noževe. Mislim da još moram se složiti s ovom konstatacijom da je Hrvatska i hrvatske škole, da su to još sigurno mjesto za našu djecu. Ja bih rekla da su to sporadični slučaji u kojima djeca posižu za nekakvom nasiljem koje okreću prema svojim profesorima. I definitivno se zalažem u ovom dijelu da u sljedećem programu koji će napraviti Ministarstvo obrazovanja svakako bude od prvog razreda osnovne škole jedan program koji će učiti djecu o nenasilnom načinu ponašanja. Jedna rečenica za kraj. Slažem se, puno je važnije to nego koliko imaš kriljevaca u kalniku i šta piše u Buli Bele četvrtoga i Zlatne Buli, nego učiti ih o nenasilnoj komunikaciji, o razumijevanju potreba drugih, uvažavanju drugih, o razumijevanju između učitelja i profesora, što je jedan, to sam rekla, jedan najljepši, najsvetijih odnosa. Mene su, recimo, moji učitelji obilježili u profesionalnom smislu. Moj, ja sad mislim da su i škriljevci i Bula važni, ali dobro, to ja možda drugu raspravu. Po prvi puta je reforma napravljena upravo od onih koji rade u samom sustavu, to su učitelji, pedagozi, psiholozi. Dakle, skoro vas ukinuše, skoro vas ukinuše. Ma neće, to će sve biti dobro, međutim to je, kao što je rečeno, to je sve samo još uvijek na papiru, treba puno raditi, treba svi to željeti, ali ono što je također ključno što je ovdje rečeno, nadam se da će i šira društvena sfera, naročito politika, biti takva da zapravo shvaća da svakim svojim obraćanjem, svakom agresivnom riječu u javnom prostoru šteti svima, a naročito djeci. Jedna riječ za kraj, gospođo Putica, mislim rečenica, ne baš riječ. Evo, mi smo itekako svjesni svoje odgovornosti pri preuzimanju i novoj hrvatskoj vladi. Sve gospodarske politike i ekonomske bit će neuspješne ukoliko ne budu počivale na kvalitetnom obrazovanju, ali i odgoju naših mladih ljudi. Hvala vam lijepa na gostovanju u Otvorenom. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, na pozornosti. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Slijedi Treći dnevnik.